Per prevale il rischio ambientale dei interanti trovati con la Roma Scabrita Splitman ha mandato 4 godine e 4 fiodana kada se steknu uvjeti a najkasnije od 1. srpnja 2023. godine. Ko je za ovaj? Hvala. Tko je protiv? Dva. I sugrađan? Dakle, konstatujem da je s 19 glasova za, 2 protiv i 8 uzdržanih prihvaćen prijedlog kazališnog vijeća za gospodin biskup Bilenku, sudeći prezident Hrvatskog narodnog kazališta Split na mandat od 4 godine. Kako sam pročitao, počev od dana kada se steknu uvjeti, a najkasnije od 1. srpnja 2023. godine.